objavljivanje dijela spisa i izvješća koje su udjeljene. Kad već želi mijenjati kaznene zakone zbog recentnih događaja, onda mu predlažem da po uzoru na Švicarsku uvede odredbu u kojom će se glavna državna odvjetnica moći kazneno goniti zato što ne bilježi niti sadržaj sastanaka, niti s kime se sastajala. Naravno, što se tiče njegove reakcije na sve ove nedavne događaje, ključno je pitanje čega se premijer toliko boji, odnosno je li voda, to jest informacije, konačno došla do grla, to jest do njegovih vrata. Jeste li shvatili, je li tu išao problem prema novinarima, onima koji daju te informacije? Mislim da ni premijer sam nije siguran prema kome bi trebao ići progon, da je prije u pitanju puko zastrašivanje, prvenstveno novinara, a onda i onih koji odaju informacije, zbog straha od budućih informacija koje bi mogle iscuriti, a koje su sve bliže njegovim vratima. Evo, rekao ću da je glavna državna odvjetnica, tako se objasnila, ona kaže da nije lagala, kako gledate na njeni nadrži to što je rekao? Možda bi najpreciznije bilo reći da glavna državna odvjetnica nije govorila istinu. Znači, nije rekla sve informacije o onome što je se pitalo, a naravno da je u tim informacijama itekako bitno naglasiti svaki način na koji je komunicirala s optuženicom, što je njoj jako dobro poznato. Ona je samo prešutjela ključne informacije. Idete sada na odbor, koji ćete da ne podržati? Možda bi trebalo pitati novog ministra Bačića kada će još novi zakon o obnovi ili kada će izmjene ovog zakona o obnovi, budući da nam je do sada postalo jasno da je to jedino što možemo od HDZ-a u pogledu obnove očekivati. Novi i najnoviji zakon. Naravno da ih nećemo podržati, nismo podržali ni one ranije, zato što su neprovedive. Ovaj zakon, kao što je i sam ministar Bačić već najavio, napravljen je na brzinu, konfuzan je i uvodi više problema nego što nudi rješenja. Jel smatrate da je premijer u pravu kada kaže da ti dijelovi spisa koji cure su alat za politički obračun, ili mislite da je to stvar javnog interesa da se objavi? Alat za politički obračun, odnosno za političku smjenu, je ono što čine njegovi ministri, saborski zastupnici i ostali članovi HDZ-a. Ovo je tek posljedica njihovog djelovanja, a u tom smislu ona je od ključnog javnog interesa.